Ajmo, rad. Idi, idi, idi. Čovi, čovi.
Daj me, slobodno daj me. 3
Tommy, javi skok! Prva ne smije da pane tu, prva, druga, gledaj! To ne može biti, da se teorije nema, on je do zakonu kupa. Oh,
koncentracija samo, Bučko, samo koncentracija, digni je. Radonja, ajmo iz djeta na vam. Radonja, ajmo, ajmo. Buka, Buka, nazad. Nazad, nazad, Buka. Ajde, igraj. Alo. Još nazad, još nazad. Thank you.
nam, slobodno naprijed, slobodno naprijed. Dođi, Vina. Vina. Idi, Rado. Skoči. Vina, Vina. Probaj. Bila, tu,
Ako nemaš 10 minuta, daj. Što? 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 Što?
Gdje su konji?